gradskom kazalištu ovaj se tjedan održavala županijska smotra kazališnih amatera na kojoj su se predstavile sve amaterske skupine iz Siska, kao i kazališna skupina Češke besede iz Jazvenika i amatersko kazalište Radoholičari iz Dvora. Bila je to prilika da se upoznaju glumci i režiseri, da se popriča o novoj kazališnoj sezoni, ali najviše i o novim predstavama. Dom kulture Kristalna kocka Vedrine i ove godine domaćin je županijske smotre kazališnih amatera, na što smo izuzetno ponosni, jer želimo njegovati amaterizam u našem gradu, s obzirom da je upravo zahvaljujući amaterima opstalo kazalište, opstao teatar, pa tako danas gradsko kazalište ima svoj profesionalni ansambl, a sve to zahvaljujući amaterima koji su dugi niz godina, kada su kazališta zapravo profesionalna još u prošlom stoljeću naprasno ukinuta, održali tu tradiciju i ljubav prema teatru. Ponosni smo na našu skupinu dramskog studija mladih koje vodi Nebojša Borojević, koji su ostvarili zapaženi rezultat na ovogodišnjem festivalu Lasitež u Bjelovaru. Oni su nastupili na kazališnoj smotri amatera. Ove godine izuzetna suradnja po prvi puta zapravo i sa našim domom umirovljenika. Između 7 predstava koje su prikazane u kazalištu 21 birat će se i ona najbolja, koja će predstavljati Sisačko-moslavačku županiju na državnoj smotri amaterskih kazališta koja se svake godine održava na otoku Hvaru. Kao i prošla, tako je i ove godine glavni selektor smotre bio Robert Raponja, koji uvijek nanovo ističe važnost kazališnog amaterizma. U amaterizmu mogu nastajati originalne, neponovljive stvari koje nigdje drugdje ne mogu nastati. Ja zagovaram takav neimitativan amaterizam koji ne imitira neko profesionalno kazalište, već potrebu za igrom u svim dobima, na svim razinama, i to su upravo ovi amateri postigli. Od cjelokupnog programa koji se održavao tijekom 2 dana, mi smo pogledali 2 predstave. Prvu predstavu pod nazivom Laluček izvela je kazališna skupina Sisačke Češke besede, koja djeluje već 7 godina. Skupina se zove Panika, jer uvijek smo u panici. I mislim da nam baš odgovara to ime. Koliko vas se skupa ima u kazališnoj skupini Panika? U kazališnoj skupini Panika variramo čak i do 15, kako kad potrebno, kako je kada potrebno. Kazališna skupina Panika, iako izvodi predstave na izvornom češkom jeziku, svojom scenskom izvedbom uvijek uspiju itekako nasmijati publiku. Predstava se zove Laluček, a inače riječ Laluček znači ušna resica doslovce, ali ono, u slobodnom prijevodu, to je kako ne bušiti uši. Uglavnom radi se o jednoj obitelji gdje se njihova kćer sprema na ples i da bi što ljepše izgledala, nedostaju joj naušnice, ali nema probušene uši i sad se svi u obitelji angažiraju oko toga. Kako joj probušiti uši? Na sceni je posebno lijepo vidjeti različite generacije kojih u kazališnoj skupini Panika doista ne nedostaje. Koliko dugo se u kazališnoj skupini Panika? Pa ne od prve godine, od druge. Tako. Znači koliko je to sve skupa? 3-4 godine. Kako to da se odlučili ovaj članiti? Pa pošto sam ja manjina u toj skupini, onda su me cure nagovorile. I sad nisam ih mogao odbiti. Koliko se predstava do sad glumili, koje se uloge ste? Sad ste me uvatili. Pa 3-4 predstave, više manje su bile onakajde ne. Muške uloge, normalno. Ova mi je, u ovoj ulogu je sporedna uloga, ono je među glavnim ulogama bilo. Skupina, osim što nastupa u Sisku u sklopu raznih manifestacija i festivala, također gostuje i u drugim gradovima. U Sisku svake godine, jednom ili dva puta, nekad i tri puta, na smotri kazališnih predstava Čeških beseda u Ljudevicelu, to jest u Lipovcu, i u ostalim Češkim besedama gdje nas pozovu na gostovanje. Znači, bili Bjelovar, Zagreb, Daruvar, Končanica i ostale manje mjesta. Jazvenik ovdje pokraj Siska i to je to. Predstavu Laluček u svakom slučaju toplo preporučamo da pogledate. Dođite pogledati zato što je kratka, vrlo zanimljiva i budete se nasmijali. A kako bi se to reklo na češkom, poslušajte. Čite koukat kulitomuco je kratka, zajmava, a dobro se nasmijete. Završnicu županijske smotre gostovala je relativno nova amaterska kazališna skupina Scena Sisak, o kojoj se do sada već dosta priča. Iako još nemaju puno predstava iza sebe, postigli su za tako kratko vrijeme priličan uspjeh. Scena Sisak je nastala prije 2 godine, do sad smo napravili 2 predstave, znači svake godine po jednu predstavu. Okupljamo
ljude svih dobi, svih generacija. Cilj nam je obogatiti kulturnu ponudu u Sisku i ono što je meni posebno zanimljivo je to, mislim da ljudi vole dolaziti u kazalište u Sisku. Sisak ima bogati kazališni program, međutim ono što ja mislim da je zanimljivo ljudima vidjeti svoje prijatelje, svoje kolege, poznanike iz grada, vidjeti ih na sceni u nekakvoj drugoj ulozi, da im je to puno zanimljivije nego vidjeti možda čak i profesionalce. Do sad smo, kažem, napravili dvije predstave, Seksi priče prošle godine, s njom smo napravili super uspjeh, napravili smo 10 predstava prošle godine, bili smo na međunarodnom festivalu u Laktašima, bili smo na međunarodnom festivalu u Postojnoj, u Đurđevcu smo igrali u Ivanić gradu, Zagrebu, u Studiju smijeha i tak dalje. I zbilja je predstava super prihvaćena. Ove godine smo napravili predstavu Sveta Teja koja je nešto zahtjevnija od prošle predstave Seksi priče. Predstava Sveta Teja tek je nedavno imala premijeru, a koja se priča krije iza naslova. Sveta Teja zapravo nije bila svetica, ona je bila obična jedna djevojka. A u predstavi se radi o dječaku koji saznaje zapravo pravu istinu o svom porijeklu. I zapravo saznaje da njegovi roditelji, za koje mislio da to jesu, uopće nisu njegovi pravi mama i tata. Ja sam sad ovdje u ulozi trenutno djeda koji evo, ima jednu intrigantnu i zanimljivu ulogu. Naravno, ovo je sve zahvaljujući jednom timskom radu koji je, evo, naravno, sad se predstava pokazala na premijeri kao veliki uspjeh. Na sreću, tu je redatelj Tihomir Kosić koji nam uvijek pomaže bez obzira na okolnosti koje svako ima svom privatnom životu. U samo dvije godine scena Sisak uspjela je okupiti prilično zagrijanu ekipu glumaca. Mi je druga godina da glumim u sceni Sisak i glumila sam u još jednoj njezinoj predstavi. Koje su to bile? Seksi priče je bila prva i sad druga je Sveta Teja. Kako je u kazalištu? Pa lijepo, mi smo skupina amatera koje dijeli zajednička ljubav prema kazalištu i sastajemo se dva puta tjedno, zajedno glumimo, družimo se, zabavljamo se, idemo na gostovanja i uživamo radeći predstave. Sad tek druga godina, znači negdje oko 11. mjeseca pretprošle godine, počelo je sa Seksi pričama, tamo sam imao ulogu u banci sperme, recimo to tako, isto zanimljiva i veoma komična. Nakon županijske smotre kazališnih amatera tek počinje prava proljetna kazališna sezona. Prvi je na repertuaru Međunarodni festival dječjih kazališta Maslačak, koji će se održavati od 6. do 13. svibnja. A od ove godine u sklopu festivala održavat će se i radionice za sisačke osnovnoškolce i srednjoškolce. Sretni smo što nam ove godine u naš grad Sisak dolaze izvrsne grupe iz Italije, iz Nizozemske, čak iz daleke Rusije. Evo, njihova grupa samo do Moskve će putovati gotovo dva dana, pa naravno onda put traje i do Siska. Bitno je za naglasiti da ove godine Maslačak po prvi puta organizira i radionice. Dakle, naši gosti držat će radionice po sisačkim osnovnim, ja se nadam i srednjim školama, kako bi zapravo taj naš festival, taj Maslačak, uistinu ušao u sve prostore našega grada. Vjerujem da će Siščani biti oduševljeni, da će napuniti dvoranu kazališta 21 kao i svake godine do sada, kako će dobro prihvatiti naše goste iz drugih zemalja, ali naravno i pogledati predstave hrvatskih kazališta i to najbolja ostvarenja s ovogodišnjeg festivala profesionalno vođenih kazališta za djecu i mlade održanog u Bjelovaru, Asiteža. Svi kazalištoljupci itekako su pozvani da ove nadolazeće festivalske dane provedu jednostavno gledajući predstave.